Kardinal Puljić predvodio je večernju misu u Komušini kod Teslića. Nošenjem čudotvorne slike Gospe Komušanske na obližnje svetište na brdu Konđilo, hiljade vjernika iz Bosne i Hercegovine i Evrope u ovom najvećem marijanskom svetištu u Vrhbosanskoj nadbiskupiji. Noseći na rukama čudotvornu sliku Gospe Komušanske, hiljade vjernika iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Njemačke, Italije, Austrije i drugih zemalja pronalazili su duševni mir i ispunili zavjet koji su njihovi preci dali upravo na ovom mjestu. Sretna sam što došla, samo sam zbog toga došla 3 dana. Velika stvar, tolika da ja nisam sposoban reći. Sebe pronalazim i svoj duševni mir dan u kojem ću ja razmišljati o svojim postupcima, o sebi samoj kao osobi. Iako su rasuti širom Evrope i svijeta, Komušanci ne zaboravljaju rodni kraj i dalje održavaju vezu sa zavičajem. I tako malo pomalo i s ove naše duhovne strane doprinijeti da ova lijepa zemlja poprimi svoje pravo lice, da se isprave sve rane najprije u duši. Čovjek ako ne izliječi dušu, badava je da liječi sve ovo što ga okružuje. Od 15.000 Hrvata koliko je ranije ovdje živjelo, vratilo se tek 100-tinjak. Raseljeni stanovnici, jer ovdje nema uvjeta za život, naročito mladih ljudi. Vjerovatno nikada. Zašto? Pomalo se narod i vraća, bar stario. Mađarija nema posla. Još dan, dva Komušina će živjeti, a onda ponovo opustjeti do nove posjete dragih gostiju